Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas još malo u Gorskom kotaru, iz kojega vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. I ovaj puta hvala svima koji komentirate, lajkate i pratite moje priloge. Danas vas, dragi moji, vodim u goransko prekrasno mjesto Lokve. Naime, mjesto Lokve su poznate po umjetnim jezerima koja su ove godine isušena, vjerovatno iz razloga uređenja. Kao što rekoh na samom početku, Lokve su prekrasno goransko mjesto, čiji se stanovnici inače bave seoskim turizmom. Razlog bavljenja turizmom su prekrasna umjetna jezera koja su, kako rekoh, ove godine isušena. No bez obzira na isušena jezera, ovdje se vidi da turizam i život buja. Većina kuća u Lokvama tipična su goranska gradnja. Ovdje pored ove česme zastajemo kako bi nadoknadili zalihe sa vodom. Punjenje bidona sa vodom kontroliraju moji vjerni pomoćnici Gabriel i Magnus. Gabriel i Magnus sinovi su mojeg prijatelja Pjera, a sa mnom su na proputovanju kroz Gorski kotar.
Lokve su, koliko vidim, stvarno prekrasno goransko mjesto. Odlazimo prema mjestu Lokvanskih jezera kako bi ih snimio isušene. Evo, to su isušena Lokvanska jezera, a tu je i kraj ovom prilogu iz kojega vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili.